Nakon tri godine na zvonik Zagrebačke crkve Svetog Franje Asiškog na Kaptolu vraćena je kupola u kojoj se nalazi povelja o obnovi Franjevačkog samostana. Unutar kupole stavljena je povelja u kojoj je opisano kako je zaslugom Vlade Republike Hrvatske preko Fonda solidarnosti financirana konstruktivna obnova Franjevačkog samostana na Zagrebačkom Kaptolu. Povelja u kupoli sadrži dva dokumenta. Jedan su potpisali zagrebački nadbiskup Dražen Kutleša, provincijalni ministar Hrvatske Franjevačke provincije Svetog Čirila i Metoda, fra Milan Krišto i gvardijan samostana fra Smiljan Berišić, a drugi ministrica kulture Nina Obuljen Koržinek i provincijski ekonom fra Ivan Utješinović. Povijesno je to svjedočanstvo za nova vremena, kazao je provincijalni ministar Krišto neposredno prije vraćanja kupole. Kada smo na Veliki četvrtak otvorili vrata, ljudi su bili radosni i sretni. Kada smo ih jučer iznenadili na svetoj misi koju je vodio provincijalni ministar fra Milan Krišto i rekli smo da sutra dižemo kupolu našega tornja i nekako stavljamo kuću pod krov, što znači da jedna etapa naše obnove gotova, bili su presretni. Naravno da su naši vjernici i posjetitelji uvijek prisutni bili i ostali i vjerujem da će ostati. Raduju se, drago im je, jedva iščekuju da se crkva ponovno makne, skela iznutra i sve. Naravno, iščekivanju je, možemo reći, došao kraj danas, zahvaljujući evo Vladi Republike Hrvatske koja nam je osigurala sredstva preko Fonda solidarnosti, ministrici kulture koja je sebe uložila ne samo u ovaj projekt nego u projekte naše obnove, zalagala se i zalaže se, na što joj iskreno zahvaljujem, ali mnogi su tu i projektanti, inženjeri, statičari, ljudi dobre volje koji su doprinijeli obnovi ovoga našega samostana.